Dragi Semire, Nole, hvala vam puno za ovo što ste uradili do sada, a posebno na ovoj današnjoj svečanosti i ovoj promociji tenisa. Neizmjerno smo vam zahvalni ispred Teniskog saveza Bosne i Hercegovine i sve ovo što činite, posebno za one najmlađe koji treniraju tenis i one koji će tek početi da treniraju tenis. Nole, nije samo da si najbolji svih vremena teniser svijeta, nego si i najveći ili jedan od velikih humanista, ali si također sigurno najveći promoter tenisa na ovim prostorima i u cijelom svijetu. I zato u ime Teniskog saveza Bosne i Hercegovine i u svoje lično ime sam ti neizmjerno zahvalan na ovome što činiš za sve nas. Hvala puno. Hvala lijepo predsjedniku Teniskog saveza Bosne i Hercegovine, gospodinu Miodragu Markoviću. Simbolične nagrade stižu. Predstavnici Teniskog saveza su u tajnosti držali poklone, a sad vidimo da je riječ o prelijepim unikatnim bakro rezovima. Stižu i sljedeće nagrade, Aljoš Bedene, Aldin Šetkić, Ivan Dodik. I naravno pozivamo gospodina Semira Osmanagića, također. Da primi bakrorez, prelijepi, unikatni rad. Zahvaljujemo od srca Teniskom savezu Bosne i Hercegovine na čelu sa predsjednikom Miodragom Markovićem što su danas ovdje u Visokom i što su prepoznali važnost cijele ove priče. A važnost cijele ove priče prepoznao je i grad Visoko. Gradonačelnik Mirza Ganić će nam se pridružiti ovdje na terenu kako bi i on dao priznanje i jednu specijalnu nagradu za Novaka Đokovića. Evo se mire. Gradonačelnik Mirza Ganić. Hvala lijepo. Grad Visoko, odnosno gradsko vijeće, je donijelo odluku jednoglasno da proglašava našeg, ovako moram da kažem, Novaka Đokovića počasnim građaninom grada Visoko. Svaka čast, aplauz. Razlog je svima jasan, pored sportske priče koju pravi Novak, zaista je Visoko plasirao u vrh svijeta i danas ne samo da imamo iz regiona goste, imamo goste iz Amerike, sa nama danas je i gošća iz Australije, tako da Visoko ne samo da je regionalni centar, već možemo da kažemo da je danas, zahvaljujući našem Novaku, i centar svijeta. I ja zaista u ime gradske uprave se zahvaljujem od srca. Gradonačelnik i počasni građanin Visokog, Novak Đoković, pokloni i za ostale vrhunske sportiste.